vlajkom mjeseca obnove našega svetišta pozdraviti sve vas ovdje nazočne na čelu s našim nadpastirom, našim nadbiskupom, monsignorom Marinom Barišićem. Gospa nas je kroz tolika stoljeća, kroz 1180 godina povijesti ove župe, sabirala i svojim čudesima čuvala. Osobita nam je radost da ste večeras s nama ovdje i zato vas molim, započnite sa slavljem svete mise. Župniče Don Emanuele, braćo svećenici, dragi vjernici, sve vas srdačno pozdravljam. Pozdravljam vas u ovoj našoj sada obnovljenoj i lijepoj crkvi Gospe ovdje na Hladi. Da, običavamo se okupiti na ponoć, oko ponoći u našim crkvama, ali vrlo rijetko i u vrlo važnim događajima i trenucima. A evo nas večeras noćas, draga braće i sestre, ovdje u Kaštel Sućurcu kod naše Gospe na Hladi u ponoć u crkvi započeli smo ovo zahvalno slavlje. Gospodin s vama. Moć je naša u imenu Gospodina. Koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovio vas sve mogući Bog.